Gledateljice i gledatelji, provjerite se u popisu birača do 8. studenog. Zašto? Naime, biračko pravo ostvaruje se temeljem upisa u javne knjige zvane popisi birača koje se vode uredima za opću upravu svakog grada i općine. Ali to nije sve. Prije izbora na kućne ćete adrese dobiti izvadak iz popisa birača sa svojim podacima. Izvadak, da. Ukoliko ga niste dobili, taj izvadak, ili su na njemu pogrešni podaci, nazovite ured za opću upravu. A pazite sad ovo. Zahtjev za upis, dopunu ili ispravak popisa birača možete podnijeti 15 dana prije održavanja izbora, odnosno do 8. studenog. Ali to nije sve. Za sve dodatne informacije o izborima nazovite na telefon Gonga 060 20 20 20. Ali to nije sve.